27. godine. A imamo Jaguara ovdje iz 62. godine, koji je jedan možda rijetki eksponata u Europi, MKS. A imate vani, vidjeli ste, su mogli bi puno nabrajati. Auta iz 37. i 38. godine, ljudi koji su prešli po 700-800 km s tim auta došli u Mostar. I ovo pravimo, i ovo smo napravili da bi mladi generacije poslije nas, vidjela je kakva je bila kultura, 50 ili 100 godina, kako su ljudi lakše i ljepše živili, bez tih neke elektroničke stvari, kako se mogli naći, podrezati, i nije bio problem. Uvijek je sve to bilo kako treba. I zato mi smo prolazni.